Na taj bi se način oživjelo pulsko brodogradilište i popratna industrija koja može pružiti od potrebne opreme do održavanja platformi u fazi istraživanja, a kasnije i eksploatacije. O tome je predsjednik Istarskog HNS-a razgovarao s ministrom i Uljanikom. Mislimo da je ovaj pravi trenutak u kojem treba govoriti o tome. Važno je reći da kad krene natječaj da se razmišlja i ko će graditi naftne platforme i ko će održavati u narednih 20 godina naftne platforme i ne samo one, nego i brodove koje će opskrbljivati te platforme ko će graditi i brodove koje opskrbljivaju te platforme ko će održavati. U početku se planira postaviti više istraživačkih platformi za koje se u HNS-u nadaju da će se graditi i opremati u Istarskom brodogradilištu i okolici, što otvara mogućnost Uljaniku da svoje poslovanje usmjeri u proizvodnju istražnih platformi, za što već ima reference. Posao je to koji će trajati više od 20 godina. Jedna istraživačka platforma košta otprilike od 40 do 60 milijuna eura. U Jadranu na hrvatskoj strani u proteklim više od nekoliko desetljeća bilo ih je sve skupa 100 istraživačkih platforma. Na talijanskoj strani Jadrana danas ih ima preko 1100. Izgradnjom platformi i smještanjem logistike u Pulu smanjila bi se nezaposlenost, povećao bi se priliv sredstava u gradski proračun te bi oživjela lokalna industrija. Mi mislimo da se može danas pomiriti industriju i turizam, neka se, a i grade se danas brodovi i neka se grade i održavaju platforme i dalje u Uljaniku, a neka se igra golf i neka se razvija turistički sadržaj i dalje na Muzilu kao što je i predviđeno. Damjanić je najavio da će pozvati ministra gospodarstva da obiđe postojeće kapacitete i infrastrukturu u Puli, a kako bi dokazali da je ovaj grad spreman biti središte za popratnu industriju u istraživanju nafte i plina na sjevernom Jadranu.